Preko 22.000 mališana ove godine upisano je u vrtiće širom Crne Gore, što je ukupno 3/4 djece predškolskog uzrasta od 3 do 6 godina. Najmlađi u podgoričkom vrtiću Ljubica Popović spremni su za druženje, učenje i igru. Vrtice vrti kao čigra, u svakom krugu ljubav budi, vrtić je jedna lijepa igra u kojoj stanuju mali ljudi. Vrtić znači vrt maleni na koje se najljepše sjeme baci, pa malo poslije kod cvijeće šareno niknu veseli budući đaci. U skladu sa kampanjama Ministarstva prosvjete, ove godine će u vrtićima biti 1.500 više djece nego prethodne. Ipak ostaje problem prebukiranost predškolskih ustanova. Mi u planu imamo da se u narednom periodu nastavi gradnja novih vaspitnih jedinica, tako da ukoliko bude sve prema planu, do kraja godine će početi izgradnja vrtića u Rožajama, zatim bloku 6, Pljevljima i Herceg Novom. Mališani iz vrtića Đina Vrbica u Zetskom selu Mataguži jutros nisu mogli da uđu u njega jer iz nepoznatih razloga je bio zatvoren. Nakon žalbi roditelja, uprava vrtića se predomislila pa će sa radom početi s jutra, prenosi portal Vijesti. A danas je u školske klupe sjelo i 7.500 prvaka. Za njih i učenike starijih razreda obezbijeđeni su besplatni udžbenici u više gradova, gdje su ih tradicionalno pozdravili gradonačelnici. I prebukiranost škola, posebno u Podgorici, višegodišnji je problem, pa se roditelji opet žale da djeca već u drugom razredu idu popodne na nastavu. Iz Ministarstva prosvjete poručuju da je to pitanje struke. U školama tačno se imamo psihološko-pedagoške službe koje tačno određuju za koji uzrast je najbolje koja smjena. Bez obzira kolika su djece, treba saslušati ipak struku koja kaže kada treba to dijete da ide. Znači, mi bi svi voljeli da na djece idu prije podne u školu. U školske klupe je sjelo ukupno 66.000 osnovaca i 27.000 srednjoškolaca, a neki u 30 škola koje su renovirane tokom ljetnjeg raspusta, dok u više od 40 osnovnih škola je predviđen i produženi boravak.